Pozdrav! U ovom videu naučit ćete kako izraditi igru da, ne, gatalica za Microbit. Iz skupine Basic odaberemo naredbu onStart. Iz grupe naredbi Radio odaberemo Radio Set Group. Microbit može slati ili primati u jednoj grupi istovremeno, stoga je važno odrediti ID grupe. Potom iz skupine Basic odaberemo naredbu Show LEDs. Pomoću te naredbe prikazati ćemo upitnik koji ćemo formirati pritiskom lijeve tipke miša na polje koje predstavlja LED lampicu u naredbi Show LEDs. Kako bismo pokrenuli Microbit, iz grupe naredbi Input izvadimo blok onButtonA-Pressed, te iz grupe naredbi Radio dovučemo naredbu Radio Send Number. Preciziramo odabir poslanog broja putem skupine Math i naredbe Pick Random u koju upišemo 1 do 5, te će se tako slučajni odabir odvijati između brojeva 1 i 5. Kao zaseban blok naredbi iz skupine naredbi Radio odaberemo onRadioReceived Receive Number. Potom iz grupe Basic odaberemo naredbu Show Number i smjestimo je unutar bloka onRadioReceived Received Number. Unutar naredbe Show Number ubacimo varijablu Receive Number koja će ispisati broj slučajnim odabirom. U skupini Variables formiramo varijablu broj tako da u skupini Variables kliknemo na Make a Variable. U ponuđenu kućicu napišemo ime nove varijable, u ovom slučaju broj, te kliknemo na OK. Nakon što smo formirali varijablu broj, u skupini Variables pojaviti će nam se naredba Set broj to 0. Unutar naredbe Set broj to 0 učinit ćemo izmjenu tako da na mjesto 0 smjestimo varijablu Received Number. Microbit će prikazivati primljeni broj kao broj pod uvjetom precizirane radnje bloka onRadioReceived logičkom petljom if-then iz skupine Logic. Kao uvjet unutar logičke petlje if-then stavimo provjeru jednakosti iz skupine Logic. Prethodno definiranu varijablu broj iz skupine Variables smjestimo na mjesto lijeve nule unutar logičke komparacije, odnosno provjere jednakosti. Unutar definirane petlje if received number then 1 umetnemo iz skupine Basic naredbu showString. U naredbu showString upišemo pitanje 1. Koristit ćemo naredbu duplicate kako bismo kopirali definiranu petlju if-then. Pritisnemo desnu tipku miša na naredbi if-then i odaberemo naredbu duplicate iz izbornika ili možemo koristiti prečat CTRL-C, CTRL-V na tipkovnici. Dobivenu kopiju umetnemo unutar naredbe onRadioReceived, odmah ispod definirane petlje i taj postupak ponovimo 4 puta, izmjenjujući broj unutar logičke komparacije i pitanja u naredbi showString. Iz kategorije naredbi Input odaberemo naredbu onButtonB-Pressed. U skupini Variables kliknemo na Make a Variable. U ponuđenu kućicu upišemo ime nove varijable, u ovom slučaju true-false, te kliknemo na OK. Nakon što smo formirali varijablu true-false, u skupini Variables pojaviti će nam se naredba Set true-false to 0, koju smjestimo unutar naredbe onButtonB-Pressed. Kako bismo precizirali naredbu, unutar naredbe Set true-false to 0 učiniti ćemo izmjenu tako da na mjesto 0 smjestimo iz skupine Math naredbu Pick Random 0 to 1. Potom preciziramo radnju bloka onButtonB-Pressed logičkom petljom if-then-else iz skupine Logic. Kao uvjet unutar logičke petlje if-then-else stavimo provjeru jednakosti iz skupine Logic. Prethodno definiranu varijablu true-false iz skupine Variables smjestimo na mjesto lijeve nule unutar logičke komparacije, odnosno provjere jednakosti.
Unutar prvog dijela logičke petlje postavimo naredbu show icon kvačice, a unutar drugog dijela petlje naredbu show icon x iz skupine basic. If then else naredbom zadano je da se na zaslonu mikrobita prikaže x kao znak da varijabla true false ima vrijednost 0, odnosno da prikaže kvačicu kad je vrijednost 1. Kao što možete vidjeti, pritiskom na tipku A s jednog mikrobita na drugi putem radio funkcije šalje se pitanje. Na drugom mikrobitu zatim se može pritisnuti tipka B koja izbacuje x ili kvačicu nasumično, te tako pokazuje je li odgovor na pitanje da ili ne. Nakon toga možete preuzeti program na svoje računalo, učitati ga na 2 mikrobita te isprobati.